13. prosinca crkva slavi spomendan Svete Lucije, djevice i mučenice iz 4. stoljeća, zaštitnice mučenika slijepih i slabovidnih. Živjela je u 3. stoljeću u talijanskom gradu Sirakuzi. Nakon očeve smrti i majčine bolesti čije ozdravljenje je Lucija izmolila, odlučila je razdijeliti svoju baštinu siromasima kako bi se potpuno predala Isusu. Jedan mladić ju je zbog toga prijavio da je kršćanka. Na sudu su je prisiljavali da se žrtvuje rimskim idolima, što je ona odbila i krenula navješćivati Božju riječ. Sudac joj je zaprijetio da će ju osramotiti u javnoj kući te da će je onda duh Boži zasigurno napustiti, na što je ona odgovorila: "Ako mi budeš na silu oduzeo čistoću, moja duša neće biti oskvrnjena, nego ću imati na nebu dvostruku krunu. Grijeh je samo ono što čovjek učini slobodnom voljom." Prema predaji, kada su je htjeli odvesti Luciju, ni jaram volova nije mogao maknuti s mjesta. Nakon toga htjeli su je politi vrelim uljem i smolom te zapaliti, ali vatra nije dolazila do Lucije. Nemilosrdni sudac je na kraju zapovjedio probosti joj mačem vrat. Tako Lucija umire mučeničkom smrću. Prema drugoj legendi, jedan pogani mladić bio je očaran ljepotom Lucijinih očiju. Kako bi ga se riješila, iskopala je sama sebi oči. Ganut tom gestom i svjedočenjem njezine vjere, mladić se obratio na kršćanstvo. Prema predaji, Bog je Luciji nakon toga dao nove oči. Na blagdan Svete Lucije sijemo pšenicu koja je simbol plodnosti, novog života i njegove obnove. Svojim zelenilom daje nadu usred zime, a što je pšenica zelenija i gušća, vjeruje se da će i nadolazeća godina biti plodonosnija. Sveta Lucija je zaštitnica slijepih, ratara, lađara, staklara, krojača, tkalaca, pisara, vratara i kovača. Sveta Lucijo, čije divno ime znači svjetlost. Svjetlošću vjere koju ti je Bog darovao, povećaj i sačuvaj njegovo svjetlo u mojoj duši da mogu izbjeći zlo, biti revan u izvršenju dobrih dijela i prezirati tako jako sljepoću i tamu zla i grijeha. Pridobi za mene svojim posredovanjem kod Boga savršen vid za moje tjelesne oči i milost da ih koristim za još veće štovanje i slavljenje Boga i spasenje duša. Sveta Lucijo, djevice i mučenice, čuj moje molitve i uslišaj moje molbe. Amen.